i da ta pristojna Srbija koja postoji zahvaljujući upravo predsjedniku koji vodi jednu politiku mira, politiku stabilnosti, nezavisnosti pre svega. Dakle, svi oni koji žele modernu Srbiju, mislim da će se sutra naći u Beogradu, ja ih i ovoga puta pozivam. Ja ću također biti sutra sa svojim sugrađanima u Beogradu. Želim da znamo kako ćemo zemlju živjeti, kako će se naša zemlja ophoditi prema svim onim pritiscima koji dolaze iz Evrope i sveta, kako ćemo se dalje ponašati prema Rusiji, prema Ukrajini, da li se menjaju stavovi. Prema tome, mislim da će snažne poruke mira i stabilnosti sutra doći iz usta predsjednika, a mi smo tu da ne samo zato što volimo ovu državu, već zato što podržavamo pre svega politiku koju on sprovodi na nivou cele Srbije i regiona, želimo da čujemo jasno šta nas očekuje i naravno da takvu politiku sprovodimo i na lokalu.